Poštovane kolegice i kolege, otvaram i posljednju, sedmu sekciju skupa Slika grada u narativnim vrelima. Kao što smo već čuli, iako su njoj programom predviđena tri izlagača, profesor Ivo Babić se ispričao što ne može danas biti ovdje, a također čuli smo da će i predavanje profesora Rapanića, koje je bilo predviđeno za prošlu sekciju, biti izloženo u ovoj sekciji zbog organizacijskih razloga, te će izložiti kolega Ivan Basić. Predviđena ostala dva izlaganja doktorice Aneković-Remer i Sandre Begonje će biti kao što je u programu. Dakle, prvo izlaganje bit će profesorice doktorice Zdenke Aneković-Remer, koju nije potrebno previše predstavljati, ali nekoliko riječi ću ipak reći. Dakle, ona je bila dugogodišnja profesorica na odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Danas je znanstvena savjetnica Zavoda za povijesne znanosti HAZU u Dubrovniku. Također, redovito predaje na doktorskom studiju povijest stanovništva na Sveučilištu u Dubrovniku, a surađuje s drugim doktorskim studijima povijesti književnosti. Napisala je zaista brojne studije i knjige, glavna područja istraživanja su plemstvo, obitelj, društvena praksa i kultura u srednjovjekovnom i rano novovjekovnom Dubrovniku. Vjerojatno njezina najpoznatija knjiga je ona Okvir slobode, Dubrovačka vlastela između srednjovjekovlja i humanizma, a također bi spomenula ovom prilikom i njezinu studiju o dijelu Filipa de Diversisa, opis slavnoga grada Dubrovnika, objavljenu 2004. s kojoj donosi transkripciju i prijevod istoga dijela. Budući da je današnje izlaganje vezano upravo uz to narativno dijelo, te nosi naslov Laudes Civitatum, Filip de Diversi, opis položaja zdanja, vladavine i hvale vrijednih običaja slavnoga grada Dubrovnika. Hvala. Evo, lijepo vas pozdravljam. Moja današnja tema to su Laudes Civitatum, pohvale gradovima, odnosno opis položaja zdanja vladavine hvale vrijednih običaja slavnoga grada Dubrovnika iz pera Filipa de Diversi, humanista iz Luke, koja je zapravo jedina takva pohvala nekom od naših gradova. Laudes Civitatum je žanar koji je poznat, književni žanar koji je poznat još u rimsko doba, a iz antike je prenesen i u srednji vijek. Počevši od 8. stoljeća nastao je niz opisa i pohvala gradova. Te pohvale postaju ogledalo urbanog identiteta gradova i njihove povijesne memorije. One istovremeno odražavaju stvarne značajke grada i konstruiraju njegov identitet. Redovito ističu neka opća mjesta, prikladnost položaja i klime, obilje vode, veličanstvene zgrade, crkvene institucije, poglavito biskupiju, sveca zaštitnika, relikvije, pobožnost, moral i običaje stanovnika, ali i povijesne događaje, prestiž, slavu i samosvijest grada. U Italiji se takav raspored po tom nizu pohvala uobličuje tijekom 13. stoljeća, a uzoran primjer je De Magnalibus Mediolani, Monvesina della Riva iz 1288. godine. Ovdje sam stavila jedan citat iz posvete Dubrovačkom senatu kojeg si možete evo malo pročitati da vidite namjere Diversija. Pohvale preživljavaju i u humanističko, moglo bi se reći, već historiografsko doba, a jedan od takvih primjera je upravo Diversijev opis Dubrovnika. Filip de Diversi ima drugačiju poziciju od starijih pisaca pohvala, čija djela nastaju kao plod komunalnog domoljublja. On je stranac koji u poznatoj književnoj maniri piše panegirik gradu Dubrovniku da bi mu senatori izglasali drugi mandat rektora škole. Zahvaljujući tome o životu, što se nije dogodilo, zahvaljujući tome o životu u Dubrovniku saznali smo ono što ne znamo o drugim gradovima. Ispunio je cilj koji navodi u posveti senatu da će pronijeti gradu glas kroz mnoga stoljeća što do sada nitko nije učinio. Njegovo odricanje od toga da govori o lošim stranama grada i njegovih stanovnika također je tipična značajka žanra. Od zadatosti žanra odvaja ga izrazita osobna perspektiva karakteristična za humanističku ego literaturu koja se zbog vremena ovdje ne mogu posvetiti, ali će to biti u pismenom tekstu isto tako uvršteno.
Mimo toga slijedi sve motive poznate iz brojnih srednjovjekovnih pohvala gradova, pa čak i njih, u velikoj mjeri i njihov redoslijed. Pripovjeda o prikladnom položaju, dobrom i zdravom zraku, obilju vode, zidinama, kulama, vratima, trgovima, popločenim ulicama, javnim i privatnim zgradama, opskrbi hranom, brodovlju, političkom uređenju, crkvenom ustroju, kršćanskoj pobožnosti pod zaštitom svetog patrona, gospodarskom procvatu grada, brizi za siromašne i potrebne, građanskom moralu, miru i slobodi, bogatstvu i sreći grada, ali i o ženidbenim vezama, svadbenim i pogrebnim običajima, novcu i cijenama. Ljepota dubrovačke okolice tog proširenog grada izazvala je udivljenje u diversija, osobito ljetnikovci, za koje kaže da bi i Toskani pristajali. Hvali otok Lokrum, kojeg vidite, koji je pun vinograda, dobrih vina, plodnih vrtova i lijepih gajeva, potom Umblu, kanal širok poput kanala Grande, bogat ribom, pun vinograda i kuća s vrtovima. Gruž opisuje kao velebnu zaklonjenu luku, urešenu plodnim vinogradima, veličanstvenim palačama i prelijepim vrtovima, a nakon njega otkriva se prelijepi grad koji se stere kao izdužena školjka. Pred čitateljem se pojavljuje živa slika grada, njegovih materijalnih struktura, boja, oblika i stanovnika koji u njemu žive. Zidine, palače, kuće, skladna cjelina grada i svaki njegov znakoviti detalj predstavljaju ideološki program u slikama, građanske vrijednosti, samosvijest i domoljublje. U gradu ga se prije svega doimaju zidine, kule, luka, četvora gradska vrata, placa i popločane ulice, kao u Veneciji. Slijedi opis crkava, počevši s katedralom Svete Marije, kojom se Dubrovnik diči kao što se Jeruzalem dičio Salomonovim hramom. Povezivanje s idealnim svetim gradom Jeruzalemom ili Rimom također je jedno od općih mjesta pohvala gradova. Crkva Svetog Vlaha, zaštitnika Dubrovnika, čuvara slobode i mira, bila je po Diversijevu mišljenju uresom slična katedrali. Po njegovu mišljenju, među sakralnim građevinama ljepotom se ističe samostan Male Braće, koji ima veliku spavaonicu, izvor i cisternu, prelijepi klaustar, vrt s lovorom i narančama te povrtnjak. Crkva ima lijepi zvonik s najboljim zvonima, a u unutrašnjosti oltar sa srebrnom palom, veličanstveni kor i lijepe oltare. Sveti Dominik, koji je još u izgradnji, nema gotovo ništa od toga, ali ona mu dolazi isto tako veliko mnoštvo puka kao i kod Franjevaca. U obje crkve spominju se mnogi grobovi. Također jedan od bitnih elemenata srednjovjekovnog grada koji prima i svoje mrtve, materializirajući tako jedinstvo ovozemaljskog i onostranog. Među 7 samostana redovnica najviše mu se svidio onaj Svete Klare, a nabraja i ukratko opisuje i sve samostane i mnoge crkve u gradu i okolici. Među javnim zgradama na prvom je mjestu Knežev dvor. Diversi ga definira kao drugi pol grada, nasuprot katedrale. Citat: grad treba glavni Božji stan i glavnu palaču u kojoj će se okupljati vlast. Ta dvojnost središta grada je arhitektonski izraz značenja koje se pridaje svjetovnom i duhovnom autoritetu u urbanoj zajednici. Bogatstvo grada kao posljedica njegovog gospodarskog procvata omogućilo je velike arhitektonske programe upravo u Diversijevo vrijeme. Dvor, čiju je izgradnju sa zanimanjem svakodnevno pratio, smatra reprezentativnim sjedištem vlasti Republike koja će pod istim krovom udomiti vijeća, kneza, sudnicu, kancelariju i zatvor. Trg između katedrale i dvora koji se nadovezuje na placu je prostor odnosa, povezivanja, razmjene, susreta, svečanosti, zabava. Predstavlja apeks svih urbanih kvaliteta. Među ostalim javnim zgradama Diversi spominje žitnicu, arsenal i veliku carinarnicu. Tamo je zgrada posebno lijepa, prostrana s cisternom, trijemovima, sobama i svratištem za putnike. Ističe i gramatičku školu u kojoj je sam radio, koju uspoređuje s Areopagom i talijanskim školama.
Na dva kata opremljena kičenom klupom, izrezbarenim učiteljevim stolom te sanducima za knjige, škola je imala mjesta za nemali broj od 160 učenika. U blizini škole na samoj placi nalazi se Luža, okupljalište uglednih ljudi i vlastele. Ne manje važne su institucije skrbi, općinske kuće za najam, bolnice i sirotište Milosrđa, za koje Diversi kaže da ih mnogi drugi gradovi nemaju. Treći dio knjige posvećen je upravi grada. Jednako kao i fizički grad, pohvalu zaslužuje i njegov ustroj. Asocijacija ljudi koja se temelji na političkim vrijednostima pravde, razboritosti, mira, slobode, kao i teološkim vrlinama vjere, ljubavi i milosrđa. Diversi prema Aristotelu definira dubrovačku vladu kao politeju, to jest vlast vrlih građana, slobodnih i gotovo jednakih, ograničenu mandatima i zakonima. Službe su dobro uređene i utemeljene na pravednim odredbama i mjerama. To potvrđuje znatan napredak republike i savršeno stanje mira. No grad i uprava gradom za njega se ne svodi na političku dimenziju, nego ima i duhovno značenje. Grad shvaća kao zemaljsku presliku božanskog reda, zajednicu koja stoji pod zaštitom samoga Boga, a u toj zaštiti posreduju sveci, osobito svetac patron, sveti Vlaho, ali i ostala obitelj dubrovačkih svetaca zaštitnika, kako ih je to nazvao naš kolega Bela Marić. Grad nije samo kulisa i pozornica lijepih zdanja. Grad su građani, oni afirmiraju urbani prostor svojim životnim stilom s punom sviješću o njegovim značajkama i vrijednostima. Sam grad očituje se i producira kroz ljudske interakcije i društvene mreže koje nastaju u svakodnevnom životu. Unutar grada žive klerici, trgovci, obrtnici, stranci, dolaze podanici iz okolice, ratari i pomorci. Trgovci upravljaju gradom, ali ne svi, samo vlastela, koji su najveći trgovci, čija je briga i dužnost da upravljaju gradom i okolicom. Oni vijećaju, glasaju, sude i donose zakone. Diversi posebno govori o nadležnostima, članstvu i načinu rada svih triju vijeća, te o službama, o nizu službi, počevši od kneza, sudaca, konzula, rizničara i nadzornika računa, pa do svih službi vezanih uz gospodarstvo, okolicu, stražu, vojsku, pomorstvo, opskrbu, kancelariju i notariju, školu, zdravstvo i drugo. Službe posvećene Bogu Diversi smatra najsavršenijima. Prema njima, koje su najuzvišenije, sve se ostale redaju. Grad ima nadbiskupa, kaptol od 12 kanonika, koji su pučani i plemići, 12 kapelana, podđakone te crkvenjake. U Diversijevo vrijeme republička vlast već je odvojena od crkvene vlasti, no u njegovu shvaćanju prednosti duhovne vlasti te važnosti svetaca, relikvija, crkava i vjerskih obreda očituje se shvaćanje o povezanosti stvarnoga grada s onostranim. I tu na prvo mjesto stavlja senat, koji štuje katoličku vjeru i želi je osnažiti i proširiti, ali ne zaobilazi niti vjeru u svakodnevici života puka. O njihovoj pobožnosti, pogotovo žena, govori u posljednjem dijelu knjige, naglašavajući da tako nešto nije vidio ni u Italiji. Spominje različite lijepe i pohvalne adventske, korizmene i druge vjerske običaje. Vrlo živopisno i u detalje opisao je nekoliko procesija istovremeno vjerskih i državnih svečanosti. U procesijama su se izlagale relikvije i državni simboli, a svi građani i stanovnici nalazili su u njihovu hijerarhiziranom poretku svoje mjesto. Tu se na vidljiv način očitovalo ono što svi građani dijele, Societas Christiana. Ovo je samo jedan od primjera onog o čem ću sad malo. U dijelu ima i povijesnih podataka, iako ono nije kronika niti povijest grada. U tom se dijelu ponajviše očituju interesi samog autora, ali i ključne teme trenutka. Diversi govori o širenju dubrovačkog teritorija na Pelješac, Primorje i Slano, napose o kupovini Konavala koja se dogodila nekoliko godina prije njegovog dolaska, kao i o pokrštavanju tih krajeva putem Franjevačkog pastorala.
Od suvremenih događaja koji su ga posebno zaokupljali spominje eksploziju Kneževog dvora, izgradnju vodovoda, uspostavu suknarskog obrta i epidemiju kuge 1437. Svečanosti upriličene prilikom smrti kralja Sigismunda te krunidbe i smrti kralja Alberta sam je uzveličao pogrebnim govorima, te nije ni ovdje odolio napomenuti da su senatori gorjeli od želje da ga čuju. Davni događaji nisu u toj mjeri privukli njegovu pažnju, izuzev dva, uspješne borbe Dubrovnika s barom za naslov metropolije i odnos Dubrovnika prema Ugarskoj kruni. Neke pohvale Laudes iz 14. stoljeća unose i u pohvalu i vladajuće obitelji i pojedince. To na osobit način čini i Diversi, posvećujući kao prvo dijelo svoje senatu, dakle najutjecajnijim ljudima u gradu, a spominje i neke pojedince, koje ne mogu ovdje nabrajati, a ima ih dosta. Među pojedincima koje poimence spominje, najviše je Vlastele. Dakle, navodi 12-oricu Vlastele, koji su se istakli kao brižni vladaoci, pobožni vjernici, admirali, dobročinitelji, sposobni graditelji, diplomati. Dakle, oni su uzor građana i vladara. Spominje i kancelare Ivana Komersinija iz Ravene i svoga prijatelja Nikolu de Cirija, te dvojicu cijenjenih liječnika i suknara Petra Pantelu. Poimence spominje samo pet klerika, nadbiskupa Antonija d'Areate, kanonika Matea de Georgio i Matea de Ranjena, Ivana Stojkovića, dominikanca, i njegova subrata Vlaha. Posebno čudi da od dubrovačkih građana spominje samo jednog, to je Jakov Kotrulj, upravitelj Napoljske kovnice. U opisu Dubrovnika inače nalazi se i čitav niz drugih imena, papa, kraljeva, mnogih europskih plemića i vladara povezanih s Dubrovnikom. Uređenost i sreću svojih stanovnika grad duguje dobroj vlasti koja brine o općem dobru, ključnom elementu komunalnog republikanstva. Dubrovčani žive u slobodnom, sigurnom i lijepom gradu. Imaju besplatno školovanje i zdravstvo, velike poslovne mogućnosti, visok stupanj higijene i udobnosti. Sve to zahvaljuju svojim vladarima, Vlasteli, koji se drže pohvalnih običaja, koji su zakone postavili kako valja, diplomacijom čuvaju mir i trgovinu, tako da je grad ne samo lijep, nego i bogat materijalnim dobrima i ljudima, koje, kako kaže Diversi, u grad privlači slast slobode. Rezultat je grad kao sretno utočište, mjesto izobilja, gotovo utopija. Zato sam i stavila ovu sliku zapravo jednog idealiziranog grada, kako ga vidi Konrad von Grünenberg, jer je u Diversijevoj pohvali Dubrovniku on u jednakoj mjeri stvarno mjesto koje dokumentaristički opisuje i jedno emotivno doživljeno, idealizirano mjesto predodžbi i želja. Hvala. Kako ću ovo isključiti? Može. Zahvaljujem kolegici Janeković-Remer na ovom vrlo lijepom predavanju o ovom važnom i dosta poznatom narativnom dijelu. I kao što je do sada bio običaj, diskusija će biti otvorena na kraju sekcije nakon ostalih izlaganja. Sljedeće predavanje, kao što smo već najavili, bit će predavanje profesora Željka Rapanića s naslovom O nastanku Splita i Dubrovnika na temelju pripovijedanja cara Porfirogeneta i arhidžakona Tome, a pročitat će nam ga kolega Ivan Basić. Inače, profesor Željko Rapanić, također ne treba ga možda previše predstaviti, ali ipak nekoliko riječi o njemu. Dakle, on je bio dugogodišnji ravnatelj Arheološkog muzeja u Splitu, direktor Zavoda za zaštitu spomenika u Splitu, profesor na odsjeku za povijest umjetnosti, danas je u mirovini, bavi se ranim srednjim vijekom, općenito predromaničkim razdobljem u najširem smislu i možda jedna njegova knjiga svima nama poznata, ona iz 1987. godine, predromanička doba u Dalmaciji. Kolega. Hvala vam lijepo.
Ponovno čitanje pročitanih u navodnim znakovima izvora katkada upozori na neku nezapaženu pojedinost koja se može, pomnije interpretirana, dobro pridružiti prethodnim spoznajama. To se meni dogodilo kad sam po tko zna koji put čitao priču Konstantina Porfirogeneta o stražarenju Salonitanaca na rijeci Dunavu, to jest na Cetini, ispričanu dva puta. U 29. i 30. glavi njegova De administrando imperio, odnosno pripovjedanje arhidžakona tome o sukobu Splićana i Gota, to jest Slavena, pod zidinama careve palače, opisano u 10. glavi njegove Historia Salonitana. Ovaj kratki prilog, koji sam nazvao bilješkom, jest pokušaj da se nanovo protumače poznati detalji iz njihovih priča. Protagonisti moga komentara su autohtonci, Romani i došljaci Slaveni, koji put nazvani Avari. Upozorit ću na nekoliko nelogičnosti u opisivanju dvaju događaja, koji, usprkos tome što su takvi, nelogični, kad ih se procjenjuje sa stajališta uobičajena ljudskog praktičnoga, svakodnevnog ponašanja, ipak na neki način osvjetljuju takozvane posljednje dane Salone i početke Splita. U priči ima nešto točno, a nešto izmišljeno. Poznati odlomci Porfirogenetova De administrando imperio i Tomine Historia Salonitana, u kojima se pripovijeda o padu Salone ili o njezinim posljednjim danima, odavna su predmet historiografskih proučavanja, pa su tijekom vremena pojedine tamo opisane anegdote dobile i znak i značenje pouzdanog, pa čak i nedvojbenoga povijesnoga podatka. Njihov sadržaj nastojao se uskladiti sa škrtim, a nepobitnim povijesnim činjenicama, kao što su se skromni arheološki podaci potvrđivali također takvim skromnim povijesnim argumentima. Od Bulićeva vremena, od prvoga sustavnijega obrazlaganja propasti Salone, pa sve do najnovijega doba, raspravlja se zapravo na temelju nekoliko opširnih opisa ove dvojice, Tome Arhidžakona i Konstantina Porfirogeneta. Problem se najčešće svodio na utvrđivanje godine ili desetljeća takozvanog pada ili rušenja grada, jer je način kako se to dogodilo bio u izvorima na izgled sasvim dobro i jasno opisan. Valja odmah na početku konstatirati da nikada, pa ni ovom prilikom, nije dovedena u dvojbu konstatacija da je Salona svršetkom 6. stoljeća doista prestala biti moćnim i uglednim gradom. No uvijek je u raspravljanju bilo intrigantno ono upravo spomenuto pitanje. Kada se to dogodilo? Iz pripovjedanja one dvojice, međutim, to nikako nije moguće dobro i točno utvrditi. Dva su pak viđenja tih posljednjih dana u kontekstu upravo iznesene konstatacije. Znatan broj autora odlučio je, raščlanujući carevo i arhidžakonovo pisanje, tražiti datum, to jest desetljeće ili čak godinu pada, točnije osvojenja i razorenja grada. Značajne su pri tome bile Tomine riječi qualiter autem finaliter eversa fuerit non satis perspicuum est, a zatim njegovi dramatični opisi propasti grada u naletu i bijesu barbara. Drugo je viđenje, ono koje ja predlažem i koje sam bio naslutio u davno napisanome radu o kontinuitetu naseljenosti Salonitanskog agera iz 1980. godine. Posljednje dane Salone promatram u slijedu podužeg procesa degradacije grada, uvjetovane ukupnim zbivanjima na velikom dijelu zapadnog Ilirika, od gotskih ratova nadalje, te u pretpostavljenome preseljenju njezinih stanovnika i bitnih urbanih, civilnih i vjerskih funkcija u nedaleku Dioklecijanovu palaču. U njoj se, upravo tim preseljenjem, zametnuo novi grad. Salona je bila napuštena, a nekadašnji veliki gradski prostor i njegov ager nisu naselile ni mase Slavena u 7. stoljeću, niti Hrvati početkom 9. stoljeća, da bi se u njemu, uz preživjele autohtonce, nastavile standardne urbane funkcije. Upravo u tome, u činjenici da Salona nije nastavila živjeti i postojati kao konfigurirana urbana zajednica, treba tražiti postanak Spalatuma, novoga grada u carevoj palači. Pisanje cara Porfirogeneta i arhidžakona Tome
pruža, po mojemu mišljenju, potporu i takvome drugčijemu tumačenju. Nekoliko njihovih rečenica i opisa zanimljivih zgoda, svojevrsnih anegdota u kojima je nezapažen zanimljivi dio priče, pokušao ću približiti pretpostavljenome realnome ponašanju ljudi u opisanim prilikama i odmaknuti se od historiografskih shema kojima se obično objašnjavaju. Izabrao sam dvije priče. Počnimo sa carem Porfirogenetom. U svome dijelu on donosi podatke koji su mu poslali izvjestitelji iz raznih krajeva carstva. Onaj iz Dalmacije, drži se u historiografiji, poslao mu je podatke što ih je zabilježio od lokalnih pripovjedača ili pročitao u nekim danas nepoznatim zabilješkama. Točnije, ono što je sačuvano u pisanoj i usmenoj predaji. Pri tome se, da kako do konačnoga careva rukopisa, što šta mijenjalo, domišljalo, pa i naknadno oblikovalo. Komentirat ću jednu vijest koja, iako ima dobru stvarnu osnovicu, nespretno je konstruirana, pa tako u cara i zapisana. Pripovijeda o stražarenju na rijeci. Evo što piše u 30. glavi. Citiram. Svake godine tu su se u Saloni sakupljali konjanici iz ostalih gradova Dalmacije i do 1000 njih bi se upućivalo iz Salone. I oni su stražarili na rijeci Dunavu zbog avara. Avari su, naime, imali boravišta na onoj drugoj strani rijeke Dunava, gdje su sada Turci, a koji žive nomadskim životom. Inače, Turci su srednjovjekovni bizantski izraz za Mađara. Oni ljudi koji su svake godine dolazili iz Dalmacije, viđali su često na onoj strani rijeke stada i ljude. Zato jednom prilikom odluče prijeći preko i ispitati tko su oni koji tamo obitavaju. Kraj citata. Opisuje potom kako su tamo našli nezaštićene žene i djecu, jer su muškarci bili u ratu, zarobili ih i vratili se s plijenom u Salonu. Nisu dakle, ako bismo htjeli logično dalje razmišljati, nastavili stražariti. Kad su se avari vratili iz vojnog pohoda, vidjeli su što se dogodilo, pa su čekali priliku da doznaju tko je to učinio. Kada je po običaju iz Salone opet došao odred stražara konjanika, a bili su to neki drugi, ne oni prvi koji su prešli rijeku, ti novi stražari učine isto. Prijeđu na drugu obalu. No, avari ih zarobe, doznaju tko su i odakle dolaze, uzmu njihova odijela i bojne znakove, pa krenu prema Saloni. Upravo na kršćanski praznik, veliku i svetu subotu. Slijedi klasična zgoda o varci kojom je osvojena Salona, jer su avari, tako odjeveni i opremljeni, prevarili gradske straže, pobili stanovnike, osvojili i uništili, razorili grad. U carevu pripovijedanju točan je podatak da se stražarilo na rijeci. Car navodi rijeku Dunav, a ta je rijeka u onodobnih pisaca često mjesto razgraničavanja prema barbarima. No, u novije vrijeme dokazano je da je riječ o rijeci Cetini. Naivno je, međutim, pripovijedanje o dalmatinskoj vojsci koja redovito ide stražariti protiv avara. Car ih izričito tako navodi, a poznato je da ih onodobni pisci često zamjenjuju sa Slavenima. Da bi u sljedećoj rečenici napisao kako su ti vojnici tek nakon nekoliko godina pošli preko rijeke vidjeti tko su oni što borave tamo, na drugoj obali, oni od kojih čuvaju obalne krajeve. Tek rečenicu dvije dalje, pisac kaže kako ni avari nisu znali tko ih je napao. Vide, dakle, jedni druge, gledaju se nekoliko godina, a ni jedni niti drugi ne znaju tko je na suprotnoj obali. Carovo je pripovijedanje, naravno, posve nelogično, ali je zgodna ambalaža tek sa zrncem povijesnog, vrlo važnog podatka o rijeci koja razmeđe između došljaka, osvajača i stanovnika salonitanskog područja koji od njih strahuju, pa šalju stražare da bi se kako tako obranili. Cetina je dakle rijeka do koje su po svoj prilici početkom 7. stoljeća došli Slaveni. To je vrijedan zaključak koji slijedi iz ove anegdote. Car je zabilježio da je proteklo više godina u stražarenju na rijeci i usput dodao kako je stražarima trebalo vremena da otkriju tko je na drugoj obali. Ta se pišćeva zabilješka o godinama stražarenja dobro podudara sa zabrinutošću pape Grgura Velikoga,
izraženom u njegovu pismu, što ga je uputio salonitanskome biskupu Maksim u srpnju 600. godine. U njemu papa piše da je zabrinut zbog Slavena koji prijete gradu. Stražari s Rijeke donosili su u grad vijesti o došljacima koji su s one strane Cetine, bez obzira što, navodno po caru, nisu znali o kome je riječ. Salonitanci su, međutim, dobro znali da je riječ o Slavenima, pa je biskup Maksim o tome i pisao papi. Ta je spoznaja bila u potpunu suglasju s općim prilikama u zapadnom Iliriku na prijelazu stoljeća. Ne bi smjelo biti dvojbe, dakle, da su na Cetini u Grgurovo i Maksimovo vrijeme bili Slaveni koji su prijetili Saloni. Zato je sasvim logično da su oni, Salonitanci, koji su mogli i imali kamo poći, napuštali grad. Nisu čekali, sluteći neizbježnu nevolju. To je nepobitna potvrda našemu prijedlogu posljednjih dana Salone. U prethodnoj 29. glavi spominje se i Castrum Clis, važan strategijski položaj oko kojeg se tijekom prošlosti borilo i ratovalo. Ili ga se branilo, ili osvajalo. To je ključna točka u prilazu Saloni iz duboka Balkanskog zaleđa, pa je zato i navedena u carevu tekstu, a na dobru Prokopijevu tragu, koji ga također spominje u Gotskome ratu. Osvajanje Salone, pak, varkom i pokolj stanovnika, što slijedi u carevoj priči, obavezan je dramaturški dodatak čitavom pripovijedanju. Da bi se naglasila nesreća, spomenut je u opisivanju tog završnog čina još i važan kršćanski blagdan, Velika i Sveta Subota, dani patnje i muke, koji prethode Kristovu uskrsnuću. To su sve česti rekviziti u opisima pogubnih i pogibeljnih stanja ili događanja. Nastavimo s arhidžakonom Tomom. O izbjeglim Salonitancima i razorenju grada, o posljednjim danima Salone, on je donio najviše vijesti, posebno u 10. glavi. No pisao je u duhu svoga doba, s nakanom gradskog kroničara 13. stoljeća, a tekst mu je, kao često u onodobnih pisaca, osobna elaboracija činjenica, domišljanja, netočnih podataka, nadahnut, a pomalo i literarno zamišljen. Taj važan događaj, nestajanje nekadašnje dalmatinske metropole, koja je bila u memoriji građana Splita, valjalo je suvremenicima obrazložiti, dati odgovor na pitanja zašto je, kad je, kako je propala, na koji način, zašto je nestala kao grad i zašto je Split njezin nasljednik. Postanak grada, naime, vrlo je važan u formuliranju njegove posebnosti. Bića grada, osobito u svijesti stanovnika, u doba kad se konfiguriraju gradske komune. Zato sjećanja i pamćenja one, kako ih je Katičić interpretirajući zapise i tekstove minulih doba i koristeći se starim riječima, lijepo nazvao vetustiores memorie, sežu u davna doba, pa se vlastitu gradu uvijek želi dati kakvo blistavo porijeklo. Stoga Toma ulazi u dubine vremena, pa s posebnim razlogom sasvim opravdano posiže uz ostalo i u salonitansku, gradsku, civilnu i crkvenu prošlost. Na njoj gradi biće svoga grada, čemu je na čelu i zahtjevu suvremenika sasvim dobro odgovorio. U njegovu pisanju, doduše, mnogo je netočnosti i nelogičnosti koje danas u pažljivu čitanju odudaraju od nedvojbenog praktičnog ponašanja ljudi, no, kao i u primjeru careva pisanja, imaju stanovitu historiografsku vrijednost. Evo jedan takav primjer. Veliki Sever, prvak i vođa salonitanskih izbjeglica, savjetovao je sugrađane, citiram, da se nasele u Dioklecijanovo zdanje gdje će moći sigurnije boraviti i obrađivati barem neki dijelić svoje zemlje bez velikoga straha. To su oni i učinili i počeli su obrađivati zemlju u blizini. No, zadesile su ih velike nevolje, jer kada su vođe Gota čuli da su se salonitanski građani vratili s otoka, odmah su protiv njih pokrenuli vojsku, pustošeći sve što su zasadili i ne dopuštajući im izaći iz grada. Tada građani, posavjetovavši se međusobno, poslaše izaslanstvo konstantinopolskim carevima, moleći i tražeći da im bude dopušteno stanovati u Splitu i posjedovati zemlje svoga grada Salone na temelju nekadašnjega prava. Tako je i učinjeno. Postigavši sve što su željeli,
Izaslanici su se vratili svojim sugrađanima, noseći sveti otpis gospodara vladara. Zapovjed je također bila poslana vođama Gota i Slavena, strogo naređujući strogu naredbu da nikakvu nevolju ne nanose salonitanskim građanima koji žive u Splitu. Kada su primili od naredbu vladara, nisu se više osuđivali uzimati oružje protiv Splićana. Završen citat. U Tominu pisanju slijedi očekivani nastavak. U miru koji je tako uspostavljen, sve je krenulo nabolje. Sve do obostrana prijateljstva, pa i sklapanja brakova. Toma čak kaže kako su se počeli baviti trgovinom, što je malo vjerojatno za 7. stoljeće, ali možda jest za pogled iz Tomina 13. stoljeća. Primjetna je nelogičnost koja priječi da se prihvate baš svi podaci koje on iznosi. Ovdje su Goti, a to su Slaveni, čuli, audierunt, da su se Salonitanci vratili, pa su počeli vojskom uništavati njihova obrađena polja, culta eorum. Nisu ih, smjelo bi se zaključiti, vidjeli da su se vratili s otoka i da obrađuju polja na kojima je već izraslo plodova, za što je trebalo barem mjesec dva. No tek kad su doznali za povratak Salonitanaca, navalili su na njih, iako su im bili pred okom jer su boravili u neposrednom susjedstvu. Ta nelogičnost, naravno, tomu nije spriječila da je napiše. Njega takva i tolika preciznost ovdje, kao i na mnogim drugim mjestima, ne interesira, što je potpuno razumljivo. Uništavanje polja je nedvojbeno očita asocijacija na događaje iz njegova 13. stoljeća. Tada su moćnici iz okolice Splita, poput Cetinjana, pa kneza Petra i Domalda, Toljena, nečaka humskoga kneza Petra, kao mjeru represije prema građanima Splita, odvodili njihovu stoku i uništavali zasađena polja i vrtove. Tu svoju suvremenost prebacuje u davnu prošlost, želeći zorno pokazati neprijateljstvo. Kad piše o Salonitancima i Gotima, to ne radi s nakanom da definira neki konkretni čin, kakav je, na primjer, bio sukob Splićana sa Domaldom, već samo opisuje opću situaciju kojom prikazuje nasilnost došljaka. Očita nelogičnost tog opisa nije mu važna. Nije međutim lako dovesti to u vezu s onim drugim dijelom carskog reskripta u kojemu se nešto naređuje tim susjedima Gotima Slavenima. Nisu valjda carevi njima trebali nešto zapovijedati i poslati ozbiljnu Jusio imperatorum, zapovjed koja bi imala efikasnu posljedicu. Katičićeve rekonstrukcije starih splitskih memorija trebalo bi zato nešto drugačije interpretirati i uskladiti sa činjenicom da u 7. stoljeću salonitanskim prostorom ne vladaju Slaveni ili čak neka avaroslavenska konfederacija, kako naivno i neozbiljno razmišlja Lujo Margetić. A ta vlast Slavena bila bi temeljena na pretpostavci da su Slaveni od Heraklijeva doba carski federati. I jedno i drugo puka su domišljanja. Prvo, iako je odlično konstruirano na temelju zaista sjajnih usporedbi u filološkoj analizi, a drugo, jer je zaista apsurdno, pa mu ne treba posebna objašnjenja. Tomina zabilješka, naime, ne dopušta nikakav ozbiljan zaključak o sukobu Splićana i Gota oko usjeva posađenih nedaleko palače. Ne ukazuje, niti dokazuje, tobožnju Jusio imperatorum, vođama Gota, da ne diraju Salonitancima vrtove. Danas pak, poslije nalaza carskoga novca 7. stoljeća, ugrađenoga u zidove starokršćanske bazilike u takozvanoj šupljoj crkvi, o nekoj zapovjedi Slavenima nemoguće je i pomišljati. Navodna Jusio Ducibus Gotorum, koju je terminološki precizno objasnio Katičić kao onodobni način carskoga protokola, ne može opstati. U salonitanskom kraju, polovinom 7. stoljeća, borave Salonitanci, koji pregrađuju starokršćansku baziliku uz rijeku Jadro, preteču one kasnije takozvane šuplje crkve. To je nepobitno posvjedočeno izuzetno vrijednim nalazom zlatnika careva Mauricija, Foke i Heraklija, namjerno uzidanih u njezin tada pregrađivani sjeverni bočni zid. Potvrdila se tako naša davna pretpostavka o neprekinutu životu u Salonitanskom ageru, pod Mosorom i Kozjakom i čitavim područjem oko Spalatuma, točnije naselja oko careve palače. Usporedba pak Salone sa Solunom i Slavenima u njegovoj blizini nije moguća,
i zbog činjenice da se u Salonitanskom ageru nije moglo naseliti mnoštvo Slavena koji bi gospodarili velikim područjem, pa poput onih koji u primjeru Soluna znatno ugrožavaju državu. Ovdje to ne dopuštaju zemljopisne okolnosti, a zatim o nekakvom slavenskom masovnom stanovništvu u ovim dalmatinskim krajevima nema nikakve pouzdane vijesti, a nikakvog materijalnog traga. O autohtoncima, naprotiv, ima dovoljno mnogo da se utvrdi njihova prisutnost. Kako je pak došlo do nevjerojatne podudarnosti u pravnoj terminologiji, mogao bi za sad objasniti samo arhidžakon. Ovdje osporavam samo činjenicu formalne carske zapovjedi Slavenima u Salonitanskome kraju, ali potpuno prihvaćam carski reskript, odgovor na molbu stanovnika Spalatuma da im se dopusti stanovanje u palači. On je mogao biti upućen, a vjerujem da je uistinu i bio upućen, preseljenim Salonitancima kad su od središnje vlasti u Konstantinopolu zatražili legalizaciju svoga stanovanja na državnome posjedu. To je zapravo bilo svojevrsno utemeljenje grada. Ove dvije bilješke u kojima sam pokušao komentirati nekoliko rečenica cara Porfirogeneta i arhidžakona Tome ne pomažu da se dozna što god bitna o konkretnome osvajanju grada Salone i nastanku grada Splita, tim dvijema za historiografiju intrigantnim temama. Protok vremena, zabilježen u Porfirogeneta, pomaže tek u boljem slaganju događaja prije takozvanog pada Salone. Svjedoči o onim posljednjim danima u vrijeme pape Grgura i biskupa Maksima. Protok vremena pak, zabilježen u arhidžakona, vremena koje je prošlo dok je Salonitancima naraslo povrće i drugi usjevi u okolici careve palače, historičarima ništa ne kazuje. Pogotovo uz spoznaju o starosjediteljima koji održavaju i pregrađuju salonitanske crkve. Moje bilješke osvjetljuju dva detalja iz važnih pripovjednih izvora i upućuju na pažljivo čitanje i onih na izgled sporednih detalja nekoga navodno već pročitanoga teksta. Hvala vam. Zahvaljujem kolege Basiću što je pročitao izlaganje doktora Rapanića. Bilo je nešto duže od predviđenog vremena i prelazimo na posljednje izlaganje ne samo sekcije nego i ovoga skupa. To je izlaganje kolegice Sandre Begonja, znanstvene novakinje Hrvatskog instituta za povijest, koja je i doktorandica na studiju medijevistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i radi na disertaciji posvećenoj plemstvu i urbanoj topografiji Zadra u razdoblju Ludovika I. Anžovinca. Naslov njezina izlaganja je urbanistički lik Zadra u srednjovjekovnim narativnim vrelima, ali će se kolegica, čini mi se, ipak više orijentirati na jedno vrelo, a to je poznati Opsidio Jadrensis. Hvala. Ovom prilikom sve vas lijepo pozdravljam. Ovako, ja sam znači za istraživanje urbanističkog lika Zadra u srednjovjekovnim narativnim vrelima odabrala najznačajnije dijelo zadarske srednjovjekovne historiografije, a to je dijelo nepoznatog zadarskog autora iz sredina 14. stoljeća, Opsidio Jadrensis ili Opsada Zadra. Dijelo opisuje borbu Zadrana protiv letačke opsade grada sa mora i kopna u godinama 1345. i 1346. Tekst koji je na latinskom jeziku prvi objavio 1666. godine Ivan Lučić pod naslovom Opsidio Jadrensis, Libri Duo u prilogu Scriptores Rerum Dalmaticarum, objavio je i Švadner 1747. godine pod naslovom Scriptoris Anonimli Libri Duo Opsidionis Jadrensis. Originalni rukopis dijela nije sačuvan. Najstariji prijepis sačuvan je iz 1532. godine Franje Jeronima de Fumatis. Sačuvan je i Lučićev rukopisni primjerak prema kojemu je tiskano njegovo djelo pod nazivom, znači naziva se Vatikanski rukopis. Mletačka verzija opsade Zadra napisana najvjerojatnije u 14. stoljeću, sačuvana je prijepisu nepoznatog autora iz 15. stoljeća pod nazivom Kronika Jadrtina, koji je 1796. godine preveo i objavio na talijanskom jeziku Jacopo Morelli. Postoji zadarski primjerak dijela kojeg je u 18. stoljeću prepisao zadarski bibliotekar i starinar Domenico Ignacio Frauenberger. Klasični filolog Veljko Gortan prvi je započeo rad na kritičkom izdanju teksta, čiji su rukopis kao dijelo u kritičkom izdanju priredili Branimir Glavičić, Vladimir Vratović, Miroslav Kurelac u suradnji sa Damirom Karbićem, Zoranom Ladićem 2007. godine.
Dijelo kao historiografski izvor prvi je istraživao Franjo Rački. Sadržaj dijela za sada je isključivo detaljno analizirao Dane Gruber, donoseći u svojoj analizi narativne mletačke izvore. O dijelu su u svojim studijama pisali Nada Klajić i Neven Budak, a jezičnom analizom izvora bavili su se Veljko Gortan, Olga Perić, Dolores Butić i Branimir Glavičić. Mnogi istraživači su se u svojim istraživanjima koristili podacima iz izvora, kao na primjer Zoran Ladić koji je istraživao diplomatske aktivnosti Zadrana za vrijeme opsade, vojne aktivnosti koje su istraživali Dane Gruber, Nikola Čolak i Gavro Škrivanić, gradsku arhitekturu Emil Hilja i Vitaliano Brunelli, te zadarsko plemstvo Zrinka Nikolić Jakus. Da bih mogla staviti u određeni kontekst podatke o gradu koje autor donosi svome dijelu, moram se ukratko osvrnuti na osnovne karakteristike dijela Opsidija Jadrensisa kao narativnog dijela. U hrvatskoj historiografiji prevladava mišljenje da iako dijelo pripada žanru srednjovjekovne kronike, ono pokazuje određeno odstupanje u svojoj strukturi teksta. Za razliku od uobičajenog prikaza događaja u širem vremenskom razdoblju, dijelo opisuje događaje u vremenskom slijedu samo dvije godine, 1345. i 1346. Po detaljnosti prikaza, dijelo graniči i sa memoaristikom, od koje se pak razlikuje po tome što autor nije glavni lik u dijelu, već su Zadrani prikazani kao cjelina. Nije poznato točno vrijeme nastanka dijela, ali se pretpostavlja da je nastalo između 1347. i novog rata Ludovika sa Mlečanima za Dalmaciju 1353. godine. Dijelo je napisao nepoznati autor za nepoznatog naručitelja. Tekst otkriva pak da je riječ ipak o Zadranima. Autor sebe opisuje kao Zadranina plemenita porijekla, a kad se obraća svome naručitelju za kojeg piše ovo dijelo, navodi Zadar kao njihov rodni grad. Iako u hrvatskoj historiografiji postoje različita mišljenja o identitetu samog autora, to pitanje još nije razriješeno. U jezičnim analizama izvora utvrđeno je da autor koristi riječi koje se rijetko ili gotovo nikad ne javljaju u našim srednjovjekovnim latinskim dijelima, pa se pretpostavlja da je možda riječ o osobitostima zadarskog govornog područja ili u autorovom korištenju drugih izvora. Stil naracije dinamičan i energičan, a iznimna literalnost dijela kao narativnog izvora zamjetna je u kompoziciji jezično-stilskim odlikama dijela. U tekstu je neizmjenično prisutan osjećaj subjektivnosti, često izražen u protumletačkom stavu autora, a koji je vidljiv i u namjeri pisanja dijela. Citiram, autor ne želi da se nasilje Mlečana prepusti zaboravu, već da se njihova okrutnost prenese u sjećanje potomcima. Ipak autor želi ostati što objektivniji u prikazivanju događaja, kako uostalom i obrazlaže svome naručitelju u pismu dijela, što je vidljivo u opisima kako mletačkih, tako i zadarskih zločina, ratnih uspjeha obaju strana u sukobu i sl. Usporedba podataka s mletačkim izvorima toga vremena otkriva da je njegov prikaz događaja uglavnom točan, ali nepotpun, stoga znači on donosi svoju rekonstrukciju ili sliku događaja. Autor je svjedok većini tih događaja koje opisuje jer ih opisuje veoma plastično i detaljno. Primjećujem da postoji vremenska razlika između navođenja pojedinih događaja kao i razlika u njihovim opisima. Pretpostavljam da autor nije svjedočio onim događajima koje donosi kao kratke vijesti u dijelu, ali nažalost nije poznato koji se mogućim izvorima podataka služi. Stječe se dojam da opisuje, kao i većina srednjovjekovnih kroničara, ono što on smatra važnim za prikazati, stoga određene događaje možda nije niti spomenuo. Sa pozicije svjedoka autor donosi iznimno rijetke vrijedne podatke o opisu ratne opreme, ratnim operacijama, topografiji srednjovjekovnog Zadra i njegove okolice, obrambenim građevinama, ali i o načinu funkcioniranja grada pod opsadom, ocrtavajući ukratko i odnose među društvenim slojevima. Prikazani događaji u dijelu su uklopljeni u šira tadašnja politička zbivanja, ali ih autor detaljnije ne analizira, iako pokazuje da je svjestan njihove važnosti. Vrijednost povijesnog izvora dijelu daju uvršteni službeni spisi u tekstu koji se smatraju autentičnima. Ne znamo kako je došlo do tih dokumenata, ali pretpostavlja se da je bio upućen u rad gradskog vijeća. Osim navedenih dokumenata, za sad nemamo nikakve druge potvrde da li je imao uvid možda još neke izvore u sastavljanju svog dijela. Proučavajući postojeće radove u urbanoj topografiji grada, primijetila sam da se samo određeni broj istraživača koristi u podacima iz ovog izvora. Tako je Vitaliano Brunelli istraživao fortifikacije, zidine i određene zadarske lokalitete, Petriccioli koji se koristio njegovim podacima koje on navodi znači, u svojoj Storia di Zara ili Emir Hilje koji je istraživao Mletački kaštel. Ti su podaci uvijek bili korišteni u sklopu istraživanja drugih povijesnih izvora, što je razumljivo s obzirom na njihovu nedostatnu količinu i upitnu vjerodostojnost. Koliko je meni poznato, nitko nije kritički obradio Opsidio Jadrensis kao narativni izvor za istraživanje
grada, kao niti ostale narativne izvore, na primjer Pavlovićev ljetopis koji je spomenuo kolega Zelić sa kraja 14. stoljeća ili putopise s kraja 15. stoljeća, a koji bi mogli biti vrijedan izvor podataka o zadarskom urbanizmu. Korisnost takvih izvora u istraživanjima potvrđuju i rezultati u dosadašnjim Petričoljevim istraživanjima o srednjovjekovnom urbanizmu Zadra. S obzirom da je predmet mog znanstvenog proučavanja srednjovjekovni urbanizam grada u 14. stoljeću, to je socijalna topografija grada za vrijeme kralja Ludovika I. Anžovinca, odlučila sam podrobnije istražiti podatke o opisu grada u navedenom izvoru. Moram spomenuti da, s obzirom na sažetost izlaganja, samo ću ukratko iznijeti glavne spoznaje o prikupljenim podacima u dijelu. Sve navedene toponime, građevine i lokacije kao i načine njihovog prikazivanja u priloženim opisima koje ću vam prezentirati u prezentaciji, opširno ću analizirati u pisanoj verziji rada, to je članku. U tom radu ću donijeti usporedbe tih podataka sa podacima iz postojećih notarskih dokumenata. Nažalost, većina njih nedostaje za razdoblje između 1337. i 1349. Tek nekoliko njih se nalazi u sklopu kodeksa diplomatiku sa broj 11, znači 1342. do 50. Zatim, službenih metačkih dokumenata iz Ljubićevih listina od 1336. do 1350. te oporuka iz inventara fonda Veličajne općine Zadarske državnog arhiva u Zadu iz 1325. do 1385. U svoje istraživanje uvrstit ću i podatke koje donosi Petričoli svojim istraživanjima o urbanističkom razvoju luke, odnosno podaci o položaju i nazivu Zadarskog zaljeva i njegovih uvala, te crkvama koje spominje u dijelu, gradskim fortifikacijama i građevinama, kao i topografske analize u radovima Petra Skoka. Prikupljene podatke razvrstala sam u posebna poglavlja, kako ćete vidjeti i u priloženoj prezentaciji. Evo ovako. U opisima ratnih operacija autor donosi podatke određenim gradskim toponimima i toponimima u zadarskoj okolici. Tako, na primjerice, navodi poziciju Sagule u odnosu na gradsku lupu. Toponimi koji se javljaju u dijelu, kao što su Sagule, Saulare ili naziv za grad Teronija, koji nisu zabilježeni u srednjovjekovnim izvorima, postoji mogućnost da je riječ ili o nekakvom zadarskom lokalnom izričaju ili se autor koristio nekim izvorom koji nam nije poznat. Tako, primjerice, mjesto koje opisuje kao hrid zle nakane, opisuje uglavnom na simbolični način. To je, recimo, ovaj zadnji citat. Autor opisuje Zadar kao siguran i zidinama utvrđen grad, što je inače u srednjovjekovnim kronikama uobičajeni način opisivanja urbanističkog izgleda grada. Tako, recimo, kada opisuje pregovore sa Mlečanima, napade na grad i proces utvrđivanja obrane grada, onda donosi opće podatke o gradskim fortifikacijama. Iz prvog opisa je vidljivo, znači, da u Zadru, osim glavnih utvrda, postoje i niz manjih utvrđenja. Stoga određeni dijelovi grada spominju se prilikom njegovog zaštitnog utvrđivanja, a to su redna primjerice obala ispred luke, velika vrata uz koja su se skopavali veoma duboki jarci, kako autor navodi, kule i zidine. Zidine i kule često se spominju u dijelu. Tako autor spominje pet kula sagrađenih na jugu, na kojima su bila podignuta vješala za urotnike. Spominje se i kula u gradskom predjelu Babe, čiju visinu autor uspoređuje sa tornjevima i namletačkim brodovima. Ta kula je primjerice bila više od tornja sagrađenom na dva spojena mletačka broda za čak 6 koraka. Ovdje, recimo, vidite primjer notarskog spisa, opisa lokacije, gdje sam primijetila da, recimo, način na koji autor opisuje prostornost u samome dijelu, on i notari, znači, iz toga vremenskog razdoblja koriste slične priložne oznake mjesta, što je, recimo, jako specifično, a spomenut ću sada još jednu karakterističnost, a to je da, recimo, kada autor opisuje razmještanje mletačkih brodova sa sjeverozapadne i jugoistočne strane grada, opisuje položaj i 4 gradskih vrata na zidinama, gradskih utvrda i crkvenih građevina. Način na koji opisuje njihovu lokaciju jako je sličan notarskim opisima pozicije nekretnine, što je, recimo, specifično s kraja 13. ili 14. stoljeća. Dakle, osim toga, često spominje toponime koje su označavali granice Zadarske Astareje i prigradskog prostora. Autor ih često definira prema položaju i nazivu crkava koje navodi u svom opisima, kao, na primjer, međa Svetoga Martina.
Recimo granično područje Melta koje navodi, koje se spominje u dijelu kada opisuje recimo ratne okršaje koje su navodno kratko navođeni u kratkim opisima autorovim, spominje se jako često, znači to granično područje Melta, a u određenim provedenim istraživanjima Petričolija da se povezati sa područjem Svetoga Mateja. Tako recimo također i kao opisuje dolazak Ludovikove vojske u granično područje Zemunika u Zadarsko Kotaru, autor navodi da je ono daleko od grada gotovo 7 milja. Navodi da je međa crkve, koja je također da je ime pod Svetom Ivanu Krstitelju, je podignuta na početku uvale u luci, ali ne kaže koje. Autor općenito spominje i granice prigradskih prostora. U opisima ratnih djelovanja spominju se nazivi gradskih uvala, jedna uvala je na otoku Ugljanu. Recimo, otok Ugljan je jako često opisivan u samome dijelu zbog ratnih djelovanja. Tamo se nalazila poznata utvrda Svetog Mihajla, koja je na neki način bi mogli reći bio pred obrana samoga grada u tim ratnim operacijama. I upravo u opisivanju zauzimanja, letačkog zauzimanja samoga Svetoga Mihovila, autor spominje i također recimo uvalu Svete Eufemije, podno te tvrđave Svetog Mihovila, gdje su Mlečani se iskrcavali sa svojih brodova. Spominje i uvalu Maestro, u koju uplovljava trogirska lađa i u kojem letački plaćenici tijekom opsade grada podižu brojne svoje nastambe, kao i najznačajniju uvalu Svetoga Jakova, koju autor spominje kao lokaciju letačkih brodova, drugog postavljenog lanca i bojnih metaljki kraj stajmene crkve. Usporedbom opisa lokacije lanca, recimo, iz dijela i priloženog notarskog dokumenta, moguće je primijetiti podudarnost i način opisivanja prostornog smještaja objekta. Znači, kao što sam već navela, koriste slične priložne oznake mjesta, a osim toga koriste i na sličan način razmišljanja o prostornom razmještaju određenog objekta. Recimo, kod autora je znači to lanac, a kod recimo notara to je najčešće opis nekakve nekretnine. Znači, koju opisuje u odnosu prema ili susjednim nekretninama, znači opisujući smjer njezinog kretanja prema nekoj drugoj nekretnini, pri čemu bi recimo mogli na neki način lakše odrediti lokaciju tih određene nekretnina. Također postoje i opisi gradskih lokacijama na kojima se podižu obrambene građevine, bojni strojevi ili konstrukcije, kao što su recimo opisi postavljanja toga lanca, stupa sa kraljevskom zastavom. Tako se spominju određene crkve, javna gradska zdanja, odnosno kule, gradski prostori, nazivi određenih predjela u gradu koje se nazive konfinijumima, kao i toponima u zadarskoj okolici. Autor ih pokušava detaljno opisati u prostoru, što sam već napomenula, znači naznačujući smjer pružanja prema određenoj čak i strani svijeta. Tako recimo kada navodi postavljanje bojnih strojeva u gradu i oko njega, navodi u jednom primjeru i naziv za jednu od gradskih utvrda, koju on naziva Mletačkom utvrdom. Tu je riječ o kaštelu koji se nalazio na ulazu u luku na sjeverozapadnom dijelu grada, o čojoj gradnji se mogu naći podaci u mletačkim dokumentima i notarskim spisima u razdoblju između 1243. i 1423. godine. Ti opisi se, odnosno spisi, uglavnom se odnose na načine, recimo konkretno 1347. taj kaštel, kad su Mlečani preuzeli vlast u gradu nakon završetka opsade, oni su proveli čitav niz opsežnih građevinskih poduhvata vezano za arhitektoniku toga samoga kaštela, što je potvrđeno mletačkim službenim dokumentima gdje se opisuje kako se ruši čitav niz kuće na jednom brisanom prostoru, kasnije ću vam pokazati to na karti. Znači, briše se na toj poljani čitav niz kuća da bi se stvorio brisani prostor sa jednim duboko utvrđenim jarkom. Na taj način dolazi do prostornog odvajanja, na neki način prividnog odvajanja tog kaštela od ostatka grada. Autor osim toga spominje i neke gradske predjele, kao što sam već spomenula, Babe, one se jako često spominju u samom dijelu, ali može se shvatiti da se misli na jugoistočnu lokaciju u gradu. Autor kada navodi lokaciju stupa sa kraljevskom zastavom na najvišoj gradskoj kuli, njenu poziciju također opisuje u odnosu na glavna gradska vrata. Spominje također i groblje Svetog Krševena kada recimo opisuje događaj o lomljavi jednog katapulta 24. siječnja 1346. godine. Ono što je recimo posebno zanimljiv primjer, a to je kada opisuje mostove na mletačkim brodovima koji pristaju uz same gradske zidine, on često navodi da su bili ti mostovi viši od zadarskih drvenih tornjeva na zidinama, koji su bili, za koje kaže, visoki preko 12 korak. Zanimljivo je da autor u tekstu na nekoliko mjesta
koristim naziv kubitus, znači kao mjernu jedinicu za visinu, ali također koristi i naziv pasus, što je pak karakteristika notarskih označavanja, notarskog označavanja visine nekog, kad su htjeli opisati duljinu i širinu čestice ili nekog građevinskog objekta, kao što vidite i u primjeru notarskog spisa. U nekoliko slučajeva, kratkih doduše vijesti, autor navodi funkciju određenih javnih gradskih prostora ili građevina, tako opisuje javni trg u središtu grada na kojima se recimo građanima čita Ludovikovo pismo, na kojemu se također podiže kraljevski barjak na drveni stup za koje kaže također da je visok 11 koraka. Taj trg je isti na kojeg možemo naravno locirati kao glavni gradski trg ili Plateu Magnu, današnji Narodni trg u Zadru, služio je i za okupljanje ljudi kao i za javna smaknuća. Jako kratko spominje i gradsku tržnicu kao i općinsku dvoranu u kojoj se sastaje veliko vijeće. Glavna vrata grada, koja se u dokumentu najčešće naziva Janua Magistra, bila su zatvorena, kako saznajemo, tijekom opsade su bila jako zatvorena na način da su se učvršivala cementom. Stoga kad su Zadrani odlučili se na predaju grada, oni su ta vrata, tako opisuje autor u dijelu, otvorili da bi uveli mletačke zapovjednike u posjed grada po završetku opsade. Inače, izraz uvesti u posjed je također se, recimo, pojavlja i kod notara. Znači, kada se, recimo, kod prilikom kupoprodaje ili prodaje nekretnina, onda se kaže da se ili novog vlasnika uvodi u posjed i slično. Tijekom opsade, ono što je recimo meni jako bilo zanimljivo iščitavajući ovo dijelo, da se tijekom opsade opisuju i podizanje privremenih drvenih vojnih objekata. Kao što su recimo ta velika mletačka bastida i drvene zaštitni tornjevi na zidinama grada koje autor konkretno naziva propugnakulama. Njima autor zaista posvećuje veliku pažnju, opisujući tko ih je podignuo, položaj njihove gradnje, znači lokaciju, njihov izgled i dimenzije, duljinu glavne mletačke bastide uspoređuje sa udaljenošću između fiksnih prostornih gradskih točaka kao što su vrata i gradski trgovi. Recimo, primijetila sam na sličan način kad sam čitala ljetopis Pavlovićev, kad on opisuje također duljinu broda jednog koji pristaje u Zadarsku luku i kad je bio jako oduševljen sa veličinom tog broda, on je također duljinu tog broda uspoređivao sa udaljenostima između određenih gradskih građevina u samom gradu. Tako je recimo Petričolin mogao otprilike procijeniti da se radi o duljini broda nekih 45 metara, čisto mala disgresija. Također, ono što je jako zanimljivo je kada Mlečani grade drugu bastidu iznad Zadarske luke, on je također opisuje da se nalazi od crkve Svetog Petra prema crkvi Svetog Ivana Evanđelisti na vrtu i tada je zanimljivo navodi čak i datum gradnje. Recimo u prikazu Dane Grubera, znači u njegovom članku Vojevanje Ljudevita u Dalmaciji, kako je Gruber usporedio te podatke i sa mletačkom verzijom, znači kronakom i adartinom, još nekim dokumentima, on recimo u tom svom dijelu donosi puno detaljniji prikaz tih bastida, čak naznačavajući točan broj drvenih tornjeva koji se podižu na toj građevini, načine kako to podižu, a pogotovo u prikazu zadnje, one velike bitke sa Ludovikom, način na koji stradava, znači ta nekretnina koja se podigla čisto radi vojne svrhe. Zanimljivo je također, kao što je, ja mislim, jučer i kolega Vedrić spomenuo, ovaj jedan jako zanimljiv događaj što se tiče čuda u toj mletačkoj bastidi, to da autor to opisuje kao požar koji je izbio božanskom intervencijom, ali zanimljivo je što spominje da je požar izbio u nekoj nastambi u tom stikatu, u kojoj su se nalazile drvene kućice. Dakle, mogli bi na neki način pretpostaviti da je ta tvrđava unutar svoga vlastitog korpusa posjedovala, znači, da su se tu nalazile još nekakve male drvene građevine, jer se u samome izvoru taj termin spominje pod nazivom domunkula. Domunkula je termin kojeg sam ja često nailazila u notarskim dokumentima krajem 13. stoljeća, znači on je utvrđen u zadarskoj tipologiji građevine. Evo, tu sam vam sada priložila dva primjera iz Petričolijevih radova. Inače, Petričoli je uspio na račun, zahvaljujući svojim jako opsežnim istraživanjima koje je proveo i na temelju rezultata arheoloških istraživanja koje on sam provodio i na temelju, znači, notarskih spisa i literature, uspio je nekako odrediti otprilike
kako je grad mogao funkcionirati krajem 13. i tamo do kraja 14. stoljeća, s tim da nam je ostavio i određeni broj tlocrta koje je uspio rekonstruirati, s tim da ovo što vidite, recimo, na prikazi samih crkava. Zašto sam se odlučila na ovaj prikaz je upravo leži u razlogu što su se identifikacije određenih gradskih područja, odnosno konfinijuma, kako iz Zadra nazivaju dokumentima, ali gradskih predjela, najčešće su se određivali prema nazivima crkava. Iz toga je Petričoli prvo morao locirati, inače u zadarskim, u rezultatima tih istraživanja dan danas postoje, da se razumijemo, određeni prijepori oko titulara određenih ili pozicije određenih crkava. Stoga on je pokušao odrediti položaj svih najvažnijih crkvenih građevina, znači u razdoblju kraja 13. i 14. stoljeću, jer u svim notarskim dokumentima se konfinijum uvijek određuje prema, na većini slučajeva prema samoj nazivu crkve, znači recimo in confinium, Santi Petri, Veteris i sl. Ovo što vidite gore, znači ovo je taj sjeverozapadni potez zadarskih zidina. Zadar je u biti primjer jako utvrđen, kao što su pisci bili u pravu kad su ga opisivali, primjer jako utvrđenog i zidinama sigurnog grada. Znači ovo je položaj tih kopnenih glavnih gradskih vrata. Ovo je položaj toga kaštela kojeg sam spominjala, znači te mletačke utvrde, za koju je Petričoli našao da se prvi put u spisima spominje 1243. godine. Ali ono recimo što je specifičnost kod istraživanja zadarskih fortifikacija, što su se recimo i Petričoli i Antoljak susretali u svojim radovima, je da su u Zadru postojale dvije glavne utvrde. Znači ova tu utvrda na ulazu u luku i ova tu utvrda, Arks, za koju Petričoli pretpostavlja da je to ta lokacija utvrde koja se spominje znači nakon one prve opsade Zadra 1204. godine. Ovdje sam vam priložila za kraj, uspjela sam naći prikaz, znači osim te zadarske, znači gradskog prostora, znači inframurosa unutar zidina i opis zadarske okolice upravo na sličan način na koji se spominje i samome dijelu. Znači, ovo je grad, to je taj kaštel, ovdje su babe koje se nalazi u kutu tog jugoistočnog dijela samoga grada. Ovo je položaj te Melte koja se spominje u dijelu. To je Sveti Matej, zato je Petričoli povezuje prema i toj crpici Svete Marije koju je također ubicirao. Ovo je Kavalara, koja se u našem izvoru spominje kao Saulare, ali koliko sam shvatila, to je još uvijek predmet rasprava lingvističkog tipa. Ovdje je Sveti Kršel u fontane, recimo dosta se ljudi, istraživača bunilo na njegovu lokaciju, jer u spisima se znalo javljati naš Krševan unutar područja grada, ali autor u Opsidiju točno navodi da je to de fontana, znači Sveti Krševan od izvora, gdje je Ludovikova vojska se locirala. Ovo tu što vidite, ovo je Luko. Najvjerojatnije Petričoli pretpostavlja da je to pozicija lukobrana, koja nažalost u dijelu se ne spominje, ali se pretpostavlja da je položaj samog lanca, kako ga ono analizira. Ovdje je ova crkva Svetog Jakova, znači koja se spominje u opisima te lokacije, znači da se lanac nalazi negdje na ovome potezu. To još ostaje za istražiti. Ovo je ta vrulja, znači to je ta uvala Svetoga Jakova, današnja vrulja, gdje se mletačko brodovlje pozicioniralo u susret samom napadu na grad. Ovdje je Sveti Ivan Evanđelist, kako izgleda. Izvor u svakom slučaju donosi jako zanimljive, kao što sam znači navela, podatke, znači primjere tih određenih toponima, tipologije građevina, načina opisa smještaja u prostoru. Ali ti podaci bi se mogli itekako detaljnije istražiti i usporediti sa sličnim podacima iz ostalih izvora, što je bila namjera moga rada. S obzirom da je nekoliko navedenih usporedbi u sanotarskim dokumentima pokazalo da postoje određene sličnosti u načinu opisivanja tog prostornog lokacijskog određenja nekretnine, biti će jako nužno detaljnije usporediti te dobivene podatke iz Opsidija Jadrensisa sa većim brojem dokumenata i smatram da upravo komparativni pristup bi mogao sa tim podacima bi mogao pokazati jako zanimljive rezultate. Eto, hvala. Hvala kolegici Begonja na izlaganju.
Evo, u ovoj posljednjoj sekciji čuli smo tri izlaganja koja su bila fokusirana na tri grada istočne obale Jadrana, dakle Splita, Zadra i Dubrovnika, i to u zapisima narativnih vrela vrlo različitog karaktera i razdoblja, dakle od 10. do 15. stoljeća. Sada otvaram diskusiju, ukoliko imate pitanja za izlagače ili komentare. Znam da smo pri kraju skupa, svi već dosta umorni nakon dva dana, ali evo, ukoliko imate bilo kakvih pitanja vezano ili sugestija općenito u skup, možemo otvoriti jednu, evo, zadnju diskusiju, slobodno se javite. Dobro, ako nema komentara, evo, ja bih još nekoliko riječi za završetak ovoga skupa. Tijekom posljednja dva dana pratili smo sliku srednjevjekovnog grada unutar raznih narativnih vrela srednjega i ranog novog vijeka, kao što je bilo i određeno samim naslovom, odnosno i narativnih tekstova, kao što smo čuli, unutar drugih vrela. Neki su zapravo dali i odgovor odmah na postavljeno pitanje da li se radi o fikciji ili realnosti u samim tim vrelima. Čini se zapravo da je to visilo i o vrelu i o pristupu istraživanju, i da su podaci iz narativnih vrela mogli predstavljati fikciju, određenu realnost, odraz neke stvarnosti, idealiziranu sliku, odnosno, kako je predloženo prema nekima, i historiografsku naraciju. Svakako, narativna vrela su prvenstveno bila odraz Spišćeva vremena, uopće tema koja su zakupljala sastavljače njihove percepcije suvremenosti, uopće naslijeđenih vrela, raznih dostupnih informacija, te konačno njihovog uobličavanja prošlosti. Svakako, vidjeli smo dosta primjera, ponajviše onih vezanih uz istočnu obalu Jadrana, što je zapravo bilo i za očekivati s obzirom na sačuvanost narativnih vrela, međutim i nekih vrlo zanimljivih vezanih uz sjever, osobito, dakle, Međuriječje, i nekoliko stranih primjera. Nadam se i da će unutar pisanih verzija mnoge dotaknute teme, primjeri koji se dali, interpretacije, pa i čini mi se dosta važno definiranje žanrova, ili zapravo možda problem definiranja žanra, biti detaljnije razrađen u samom zborniku. Ovom putem vas naravno i pozivam da sudjelujete pisanim izvorima u zborniku, o čemu ćete biti pravodobno obaviješteni od Zrinke Pešerda, Vardić i mene. Isto tako, što se tiče samoga skupa, dakle našeg generalnog naslova Grad hrvatskog srednjovjekovlja, mi svakako planiramo nastaviti sa trijenalom 2016. godine, dakle nakon sljedeće tri godine. Tema toga skupa nije još definirana, pretpostavljamo da će se ona oblikovati tijekom sljedeće godine. U tom smislu smo zapravo otvoreni i za vaše sugestije, dakle, s obzirom na relevantnost tema, potrebe istraživanja, možda neke međunarodne suvremene trendove. Kad govorimo o međunarodnosti, zapravo mi bismo željeli zapravo još više biti otvoreni prema međunarodnom, odnosno da skup poprimi još više međunarodni karakter, što će naravno visiti i o datim okolnostima, potpori koju ćemo u tom trenutku imati. U svakom slučaju, ja vam se još jednom zahvaljujem na odazivu i na sudjelovanju na našem skupu. Vama kao i našim, naravno, međunarodnim gostima. Evo, Zrinka, ako još možda želiš nešto dodati, pozdraviti kolege. Svakako,
Evo, drago mi je da smo se družili posljednja dva dana i lijepo vas pozdravljam. Hvala lijepo.